Istra se dosta fokusira i na tranziciju, njihov volumen akcija nije nešto pretjerano visok. Petro Senko je čovjek koji bolje funkcionira u ekipi koja gradi svoj napad, koja igra sa visokim posjedom loptem kao ta nekakva šestica. A dok je Blagojević čovjek koji donosi energiju, koji donosi duel, koji je ratnik u sredini terena i možda se on više uklapa u takvu tranzicijsku igru što igra Istra u ovom trenutku. Ali ne, ne, vidim da, da Balagojević donosi e, nešto dugoročno Istri. Ne don, neće im donijeti nikakav e, novi transfer. A s druge strane, Petrosenko mislim da je stradao u tom traženju početnim, početnim korima. Jer sada kad ti pogledaš Petrosenko još uvijek ima mislim najviše minuta odigranih od svih veznjaka, možda je mlinar ispred njega. Ali to je većinom dolazilo u početcima u početcima ovog prvenstva i u onim trenucima kada se Istra i tražila i ono, sa suigračima i s novim trenerom i pokušavali su prebaciti uh, stil igre u nešto drugačije od onoga što je Garcia imao jer dio igrača više ni ne nemaš, ne možeš igrati na, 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 isti način i Petrosenko je tu stradao a mislim da bi on mogao biti postavljen kao, kao temelj temom jer ako pogledaš i defensivnu stranu, mislim, ono, bar statistički, ok, ovako na dojam će izgledat možda da Blagojević više toga radi, zato jer ima takav pristup, ali na stranu što radi manje prekršaja od Blagojevića, podjednako dobro oduzima lopte, presjeca lopte, zaustavlja suparničke napade, a ono što je možda kontraintuitivno u njihovom stilu igre je to da Blagojević ima uspješnije napadačke brojke u smislu dodavanja, ali to je više zbog cijele strukture oko Blagojevića, koja je trenutno i to, toga da je Istra našla taj, taj svoj način kako dolaziti do prilika. Još uvijek su oni, naravno, zadnja momčad po broju udaraca na supranički gol. To su da će se i pomaknuti. Možda, možda padno vidjet ćemo kako će Rudešić ostatak sezone, ali ono, ekipa oko tog veznjaka se, se popravila i to je omogućilo Blagojeviću da, da njegove brojke izgledaju bolje nego što, nego što izgledaju Petrosenkove ove sezone. Ali mislim da, se, da ćemo se svi složiti da Petrosenko s playmakerske strane ima puno više potencijala od, od Blagojevića. Ja bi se baš za Petrosenka nadovezao. Zapravo Petrosenko imao problem s ozljedom. On je bio out, mislim, tri utakmice i onda je sad taman ga počelo zadnje dvije ili tri je počeo ulaziti, a pošto se to poklopilo sa time da je Istra zapravo jako dobro igrala, tako da ja mislim... No. Da, ja mislim da bi to, ta reintegracija Petrosenka u početnom postavu bila puno brža da nisu bili ti rezultati.